Misno slavlje Cvjetnice, nedjelje muke gospodnje, proslavljeno je u Osječkoj konkatedrali Svetog Petra i Pavla. Svetu misu predslavio je đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić. Liturgijski obredi započeli su blagoslovom maslinovih grančica, navještajem evanđelja o Isusovu ulasku u Jeruzalem te procesijom u konkatedrali. Nadbiskup Đuro je u svojoj homiliji istaknuo kako nas Isusov krik Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio, vodi u samo središte Isusove muke, do vrhunca patnji koje je Isus podnio radi nas ljudi i radi našega spasenja. Ta Isusova napuštenost na križu je cijena koju je on platio da bi bio solidaran, draga braćo i sestre, sa svakim od nas do naših krajnjih granica, da bude uz nas sve do našega kraja. Iskusio je bogonapuštenost da nas ne ostavi taocima našega očaja, da ne budemo sami u svom očaju, nego da on bude s nama. Iskusio je bogonapuštenost i lom svih odnosa, da kad se mi osjetimo u bezizlaznoj situaciji, izgubljeni u slijepoj ulici, ne potonemo u ponor napuštenosti, da bi nam posvjedočio i tada da za nas i tada postoji nada, jer je on umirao kao potpuni osamljenik da bismo mi u svojoj zatvorenosti i sebičnosti mogli umirati u zajedništvu s njim, da nas prigrli u našoj samoći i u našem bijegu od njega. On je iskusio udaljenost napuštenosti, da u svojoj ljubavi prigrli svako naše udaljavanje, svaki naš bijeg od Boga, da bismo njega mogli naći kad se osjećamo grešnima, izgubljenima, kad više ne znamo kako dalje, da bi bio s nama u tolikim našim neodgovorenim životnim pitanjima zašto, zašto Bože. Krist u svojoj napuštenosti oprašta onima koji su ga pribili na križ. Isus se u svoj toj napuštenosti ne prestaje uzdati. Nastavlja ljubiti svoje koji su ga ostavili samog, kazao je na kraju monsignor Hranić. Uz nadbiskupa Đuru u koncelebraciji su bili savjetnik apostolske nuncijature u Bernu, monsignor Večeslav Tumir, domaći župnik Matej Glavica i tajnik nadbiskupskog ordinarijata velečasni Nikola Klemen. Muku gospodina našega Isusa Krista otpjevao je mješoviti konkatedralni zbor pod vodstvom sestre Branke Čutura uz orguljsku pratnju Dalibora Ratića te navještaj Dalibora Kopića i župnika Glavice.